Prije svega želim vam zahvaliti na dolasku i što pratite 18. sabor HNS-a. U funkcioniranju stranke ili životu stranke uvijek dolazi i do promjena, tako i do promjena vodstva, smjena generacije. Eto, na današnjem saboru birat će se novo vodstvo stranke, spoj mladosti i iskustva. Izuzetna mi je čast što sam podržan od svih županijskih organizacija, predsjedništva stranke i središnjeg odbora stranke. Moja misija vodilja ili program je nova generacija politike koja vodi, koje su četiri ključne točke, to je jačanje rada na terenu, jačanje medijske vidljivosti HNS-ovih programa, politika i projekata, jačanje angažiranosti žena i mladih u politici i jačanje organizacije. Već i kao koalicijski partner u parlamentarnoj većini, zaista su rađena na jedan kvalitetno dobar način gdje dijelimo one vrijednosti, zalažemo se za one vrijednosti koje su već i bilo implementirane u naše društvo i koje našu domovinu čine boljim mjestom za život. Hvala lijepo. Srdačan pozdrav predsjedniče, srdačan pozdrav sve članice i članovi Hrvatske narodne stranke liberalne demokratije, srdačan pozdrav do predsjedniče Vlade, također i svim predstavnicima ostalih stranaka koji su bili svi u jednoj jedinstvenoj koaliciji. Vi ste postali dio vladajuće koalicije, a ja ministar u vladi Andreja Plenkovića. I siguran sam da tada ni vi ni ja nismo mislili da ćemo i nakon evo 7 ili 8 godina još uvijek biti tu i voditi Hrvatsku i pred sobom imati skoro cijeli novi mandat. U koalicijskoj sredini omogućili ste da to predstavljamo i za sve u nas u Hrvatskoj. Hvala vam na dobroj suradnji. Vjerujem da će dobra suradnja dalje biti između HNS-a, novog rukovodstva i koalicijskih partnera. Hvala vam na dobroj suradnji.